Studiraš na sveučilištu u Rijeci, imaš ideju, ne znaš kako je ostvariti. Imaš 1000 pitanja, a nemaš odgovor. Voliš pomoći, želiš organizirati humanitarnu akciju. Baviš se znanstvenim radom, želiš sudjelovati na kongresima ili objaviti rad. Zanima te kultura, film, glazba, izložbe, kazalište, umjetnost. Želiš saznati kako upoznati strane studente, kako organizirati međunarodnu razmjenu. Želiš donositi najvažnije odluke na sveučilištu, zajedno s vodstvom sveučilišta. Želiš organizirati partije o kojima svi pričaju. Za nekoliko dana imaš priliku dobiti odgovore. Kandidiraj se ili podrži svoje kandidata na izborima. Znaš li da možeš izaći 25. na studentske izbore? Na izborima za studentski zbor sveučilišta mogu se prijaviti i glasati svi studenti sveučilišta. Želiš li se kandidirati, više informacija možeš potražiti na web stranici. Možeš se kandidirati na 2 načina. Možeš se kandidirati u studentski zbor svojeg fakulteta ili odjela unutar svoje izborne jedinice. Onaj tko skupi najveći broj glasova u svojoj izbornoj jedinici ući će u studentski zbor sastavnice. Na fakultetu ili odjelu studentski zbor štiti naša prava, pomaže u kreiranju i izvođenju nastavnih programa, organizira mnoge druge studentske aktivnosti i prije svega zastupa studente. Između sebe bira predsjednika kao i predstavnika koji ulazi u studentski zbor sveučilišta. Drugi način je da unutar svog područja direktno uđeš u studentski zbor sveučilišta. Znaš li da možeš sudjelovati u projektima koje organizira studentski zbor kao što je Kamp za brucaše, SDF, Brucašijada, Neuri? Poboljšali smo studentski standard, poboljšali prehranu u studentskim restoranima. U zadnje 3 godine financirali smo više od 300 projekata sa više od 2 milijuna kuna. Organizirali međunarodne razmjene i mnoge suradnje. O tebi se radi. Izađi na izbore.